Izvolite. Zahvaljujem od srca i moram odmah reći svoj elementarni dojam koji prolazi kroz cijelo moje biće. Zahvaljujući riječima ekscelencije, osjećao sam kako struji stara kultura Irana zbog toga što su riječi prepune učtivosti, dobre volje, dobrih namjera ili što ste vi rekli, obećavaju nadu kao konstitutivni atribut ljudskog bića. Ja pripadam onima koji vjeruju u Radhakrishnanovu tezu. Radhakrishnan je bio filozof, školovan na Oxfordu u Engleskoj i predsjednik Republike Indije. On je, govoreći prilikom primanja nagrade njemačkih izdavača u Frankfurtu, u Paulskirche, održao jedno sjajno slovo pod nazivom Jedinstvo modernog svijeta. Ja sam to slovo preveo i sa velikim zadovoljstvom objavio u Zagrebu kao student, a posljedovao je objavljivanje u svojem časopisu Enciklopedija moderna veliki Ivan Supek. I u tom Radhakrishnanovom govoru ja sam našao nekoliko aspekata koji su meni bliski i u koje sam od tada iz studentskih dana počeo vjerovati i oni su osnaživali moju ovozemaljsku egzistenciju i osnažuju je još i danas. Ta sintagma, jedinstvo modernog svijeta, za mene je tajna koju njeguje eto, veliki Radhakrishna, koju su njegovali novi, mudri ljudi. Ali u tom kontekstu ja sam se osobno obračunavao sa nekima koji su mislili suprotno. I to nisu mali mislioci. Jedan od sedmorice helenskih mudraca rekao je bijan dikteri, sila silu rađa. To je velika istina, nažalost, na dijelu i danas. Dalje, veliki helenski filozof Herakleitos, Heraklit, izrekao je čuvenu mudrost koju danas smatram velikom neistinom i to sam dokazivao u svojim studijama. On je rekao, polemos pater ton panton hrematon, rat je otac svih bivstvujućih bića. Pritom je, naravno, posebno insistirao na ljudima govoreći da su neki od ljudi
zahvaljujući toj tezi da je rat otac svega, stvoreni kao slobodni, a drugi kao robovi. Ja se osjećam slobodnim bićem, a pitanje je da li sam sa nekog stanovišta slobodan ili nisam slobodan. Da li sam slobodan od utopije, kako ste rekli, utopos. Nigdje, ja bih to rekao na bosanskom jeziku, utopos, mjesto koje nigdje ne postoji. Dakle, u svijetu, u globalnom svijetu, da li ja mogu govoriti ne respektirajući činjenicu protiv koje se borimo, protiv koje duhovno djelujemo, protiv koje zazivamo Božju volju. Toliko mi je drago da je ovdje rečeno da nasilje nema ničeg zajedničkog ni sa islamom, ni sa jednom jedinom religijom na ovom svijetu. Nasilje je, naprotiv, nešto što je moguće uvrstiti u petu božansku zapovijed, ne ubij. Ako mislimo pod znakom božanskog protektorata, onda ćemo naravno slijediti upravo i filozofiju i svakodnevnu molitvu koja proizlazi iz ne ubij. Međutim, svijet je nažalost takav kakav je. Kada bi tvornice oružja počele proizvoditi hranu, ne bi bilo gladi na svijetu. Kada ne bismo raspolagali sa arsenalima razornih sredstava, zamislite kakvi bi to semiramidini vrtovi mogli biti u ovozemaljskoj egzistenciji. I zato, velim, ja vjerujem u jedinstvo modernog svijeta, a Iran u tom jedinstvenom svijetu zauzima, to otvoreno kažem, počasno mjesto. I zahvaljujem na pozivu. Mnogo bi što još mogao govoriti, ali mislim da treba respektirati ovu činjenicu koju ste nam ponudili 12 minuta. Moja 12. upravo ističe. Hvala vam svima.